автор на третото место, Баратиш е различна от преварите. Искрено не знам шта да кažem, jer sam od juče još uvijek pod utiskom i nekako ne mogu ni još da se oporavim, ali moramo da budemo zadovoljni zato što smo pobjedili budućnost, zato što smo pokazali da nisu nepobjedljive i da u pojedinim situacijama smo stvarno igrale pametno. Znali smo da će to da bude sudar dvije jake odbrane i mislim da smo od početka pokazali tu neku smirenost i odlučenost. Bilo je grešaka i na jednoj i na drugoj strani, ali vjerujte mi da posle onog jučerašnjeg poraza teško je da ne odigrate bez greške, ali ono što me raduje je što smo pokazali volju i želju, a s druge strane mi je krivo jer da smo u pola igrali juče kao danas, sigurno da bi sad se nalazili u finalu protiv Đera.